Krešo, doživjeli ste poraz ovdje u Našicama, mislim da to nije neočekivano ili nešto čudno, ali mislim da možete biti zadovoljni vašom mladom momčadi kako je večeras odigrao. Pa apsolutno, evo, sve čestitke prvo domaćinu koji je zasluženo pobjedio i otišao u četvrtfinale Kupa Hrvatske. Ja mogu svojim dečkima čestitati na jednoj borbi. Nas je došlo sve ukupno ovdje 12, imamo strahovitih problema je sa bolešću, sa ozljedama i ja mislim da je ovo za nas jedan dobar rezultat na kraju bio. Zanimljivo, sutra ćemo se opet sresti, evo, bit će prostora za popravak nekih stvari, ali vama sada preostaje zapravo fokus na prvenstvo. Ma, apsolutno, nama je još ovo, ja uvijek kažem, to su nama još uvijek prijateljske utakmice. Naše prvenstvo kreće utakmicom protiv Poreča, zamijenili smo domaćinstvo, tako da ćemo opet igrati u gostima, ali bez obzira na to, kažem, sutra ćemo pokušati još jednom ponoviti svih 60 minuta igru iz današnjeg drugog poluvremena i nadamo se još možda malo boljem rezultatu. Sretno. Hvala vam lijepo.